Evo samo jedan kratki video, znači upalim daljinski za start, pritisnem jednom start, on je prešao u timer mod i sad ponovnim pritiskom na start vrijeme kreće. Ide vrijeme, ide. I sad kada se aktivira ovaj, sad ću ga uključiti, sad će odmah stati infrared. Evo ga, znači on je nakon sekunde aktivirao i zaustavio vrijeme. I možemo resetirati. Resetiramo vrijeme. Mogu i tu ponovo startam. Stop. Reset. Prelazim ponovo u sat. Tu iza mijenjam boje. Mijenjam svjetline. Podešavam sat. Eto, to je to, kratki video. Normalno ovo se negdje treba učvrstiti na neke nosače. Ovo je predajnik, ovo je daljinski prijemnik, ovo je na startu. To je to, kratki video.